obiđemo ovaj prihvatni centar najprije, a onda damo izjave medijima. 450 više ljudi. Trenutačno na području Varaždinske županije imamo prihvatni centar koji je ovdje iza nas, znači u sklopu dvorane Arena, te dva kolektivna smještaja i to u Varaždinskim Toplicama, dom 2 u sklopu specijalne bolnice i u hotelu Turist. Ali sve institucije, jedinice lokalne samouprave uistinu sjajno koordiniraju ovaj posao i ispred Hrvatskog crvenog križa želim poručiti da sam jako zadovoljan sa onim što sam vidio, kako se vodi računa o najranjivijim skupinama. Ono što je isto tako pokazalo da su kroz nje sustav civilne zaštite je rastao, izrastao i evo došao do ovog segmenta koji je danas i gdje možemo reći da zaista na sve one zahtjeve koje se pred nas postavljaju to i odgovaramo i možemo u najkraće moguće vrijeme, ali isto tako najučinkovitije i obaviti i riješiti. Najnovija kriza, raseljeno osoblje iz Ukrajine, 11.200 osoba je ušlo u Republiku Hrvatsku, koja je, evo vidjeli smo i sada, ja sam imao uvid i prije, zaista pripremljena i napravljena ono što bi rekli po knjizi, onako kako treba biti. Oni su ovdje u najkraće moguće vrijeme i to je i cilj i prihvatnog smještaja da najduže u 48 sati obavi sve ono što je potrebno i da im se nađe smještaj za jedno dugotrajnije vrijeme.